Reisul ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović danas je boravio u posjeti Međlisu islamske zajednice Zvornik. Reisul ulema je održao hudbu u Riječanskoj džami u Zvorniku, a nakon džuma namaza upriličen je radni sastanak sa svim imamima s područja Međlisa islamske zajednice Zvornik. Ovo je veliki naš Međlis, naravno veliki Međlis sa potencijalom i sa brojem stanovništva. Zvornik je imao dobar povratak, dakle, prije i ovdje je bio jedan značajan broj, dakle, ljudi naših Bošnjaka. U ovim godinama ispred nas imali smo obnovu naših sela, naših džemata. Moram kazati da se to uspješno završilo. Većina naših, da tako kažem, džemata je danas aktivna ovdje i to me raduje. Ali, naravno, prisutni su i problemi ovdje u funkcioniranju, prije svega naše zajednice. Svi su imami ukazali na to da je manji broj ljudi, da ljudi odlaze, da je manje djece, ali to je, možemo kazati, opća činjenica, dakle, danas u Bosni i Hercegovini, u svim našim krajevima. Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović zahvalio se Reisul ulemi na posjeti Zvorniku, kao i svim imamima koji su danas prisustvovali sastanku u zgradi Međlisa. Važno nam je da je Reisul ulema poslao ramazansku poruku sa mimbera iz Riječanske džamije, iz ovoga grada. I tekako nam je to značajno. Ovaj razgovor koji smo imali s našim imamima ovdje u Zvorniku, koji rade odgovoran posao, koji rade važan posao u islamskoj zajednici, predano, odgovorno, sa jako puno uspjeha, o čemu smo mogli čuti. Naravno, podijelili smo i tegobe koje imamo u ovom vremenu, kao u svakom vremenu ima tegoba, i tako je to, dakle, i danas bilo u našem razgovoru. Reisul ulemu su ispred zgrade Međlisa danas dočekali muftija Tuzlanski i Vahid Efendija Fazlović, kao i glavni imam Međlisa islamske zajednice Zvornik Haris Efendija Mustajbašić. Svaka posjeta Reisul uleme je jedna posebna čast koju mi doživljavamo ovdje. Tako je bilo i danas u ovom mubarek ramazanskom vremenu, u posljednjoj trećini Ramazana. Ovo nam je još jedan dodatni mubarek na ovaj mubarek. Tako je bilo i nakon evo ovog sastanka. Impresije sa sastanka su dosta pozitivne. Naravno, prilika je to da mi kažemo nekad i neke stvari koje nas možda malo više bole, možda nekad tog diskusije ide u smjeru da možda se fokusiramo malo više na to, ali ako pogledamo iza sebe i pogledamo na sve ono što se u proteklih 20 godina zajedno sa našim džematlijama uradilo i postiglo na ovom terenu, ipak možemo biti izuzetno zadovoljni sa postignutim rezultatima. Nakon održanog sastanka sa imamima, završena je zvanična posjeta Reisul uleme Međlisu islamske zajednice Zvornik.